Dakle, politika Hrvatske je prema našim susjedima, mislim na susjede koji su van Schengena, van Europske unije, da ne gradimo ni ograde, ni žice, ni granice. Nekoliko razloga za to. Prvo, imamo prirodne granice, to su rijeke, Dunav i Sava, velike rijeke koje su itekako bitne, osobito kad je riječ o granici sa Srbijom, ili pa granici s sjevernom granicom sa Bosnom i Hercegovinom. A drugi je razlog da iz razloga političkih odnosa sa nama susjednim zemljama ne želimo graditi ni ograde, ni žice, ni barikade prema nama prijateljskim zemljama, prijateljskim narodima, osobito prema onim dijelovima primjerice Bosne i Hercegovine gdje s druge granice, strane granice žive Hrvati. Dakle, to za Hrvatsku nacionalnu. Upravo zbog toga smo mi sve ove godine investirali u sposobnosti Hrvatske granične policije, njih 6700, sposobnosti u tehničke kapacitete, tu govorimo o helikopterima, dronovima, termovizijskim kamerama, posebnim vozilima, svemu onome što postoji, pa i tom jednom centru koji postoji u Zagrebu, gdje praktički imamo potpuno uvid u to što se zbiva na hrvatskim granicama. I mi s te strane, kao odgovorna članica sada i šengenskog prostora, želimo kroz suradnju sa susjednim zemljama, kao što je primjerice Slovenija, koja je jednako kao i Hrvatska tranzitna zemlja u pogledu stvarnih ciljeva migranata i krijumčara i onih koji nastoje na nezakonit način proći preko granica i ući de facto u zapadne članice Europske unije, da ta suradnja bude učinkovita, pouzdana, sukladno propisima i stoga smo i na pragu sklapanja sporazuma o policijskoj suradnji. Ja sam uvjeren da ćemo do posjeta premijera Golobom Zagrebu biti u poziciji da potpišemo i taj sporazum koji su pripremili na svojoj razini ministri unutarnjih poslova.